Priča je krenula u Rijeci, točnije na Kantridi, no nije tamo i završila, bar za neke. No krenimo iz početka. Ogled naših vatrenih i selekcije HNL-a odigran je bez pobjednika, no donio je puno toga. Prije svega Samirov prvi enac za reprezentaciju koji je za sad zatvorio usta mnogim kritičarima i smirio one koji su postavljali pitanja zašto Samir. Od kad sam došao imam, kritiziraju me, ali ne razmišljam tome, samo da mi je u glavu igrat najbolje što mogu i tako će završiti uvijek. Završilo je zagrljajem izbornika Štimca i Filja Samira. Pa osobito sam sretan radi njega. Ja znam koliko je on kvalitetan igrač, a na njemu je sve ostalo. Priliku će imati sigurno. Priliku će imati mladi igrač danskog Nordsjælda Ivan Runje, kojemu se smiješi blistava budućnost. Eksplozija mladog igrača zaintrigirala je maštu Igora Štimca do te mjere da mu dostavi pozivnicu za reprezentaciju. To je ostvarenje svih snova mojih, svakome sam igra za reprezentaciju. Ovo je bio moj prvi nastup. Sad se okreće nastupima za svoj klub u kojem je i pokazao cijeloj hrvatskoj nogometnoj javnosti kako od druge HNL u samo godinu dana postati zvijezda Lige prvaka. Jer status ovog mladog igrača u Danskoj nije upitan. Moj status klubu je odličan, da kažem. Standardi sam prvotimac, igram svaku minutu u prvenstvu u Ligi prvaka sad. Tako da vrlo sam zadovoljan. Pogodio sam stranac tamo i uklopio sam se vrlo brzo. Trener mi je dao povjerenje i to sam maksimalno iskoristio. No time se ne može pohvaliti jedan od najboljih u redovima Štimčevih izabranika. Još uvijek igrač Borussije Dortmund Ivan Perišić. Pa dobro, moj status sad nije baš bajan, već sam rekao, tako da moram biti strpljiv još ovih mjesec dana da vidim kako će se stvari odvijati. Eventualno razgovor sa šefovima i da vidimo šta je najbolje za moju budućnost, ali mora biti ostati do profesionala do kraja i možda se okrene u nogomet, sve moguće. No je li moguće da Dinamo dođe do prvih bodova u Ligi prvaka protiv Dinama iz Kijeva? Prava osoba za to pitanje bio je Niko Krančar. To visi o njima, mi u svakoj utakmici pokušavamo doći do sva tri boda, oni isto tako žele maknuti taj prefekt sa svojih leđa i sigurno da žele pobijediti. Niko je imao inspiracije po pitanju Dinama, ali onog zagrebačkog. Ako ostanu na okupu, siguran sam da će u budućnosti i dalje pokazivati dobre rezultate. Ok, nisu osvojili bod u Ligu prvaka, ali je hvali vredno da su došli već drugu godinu za redom u Ligu prvaka. I ako ostanu dečki na okupu, ovi mladi igrači sa godinama, s iskustvom, sigurno da će u budućnosti i skupiti pokoje bodova. Bod je osvojio i Igor Štimac, ali kod hrvatske javnosti. No ipak nije mogao ne dotaknuti se bivšeg šefa Čive Blaževića koji u posljednje vrijeme ne štedi nikoga. Kad je Čiro, dirno si u nešto, najebat ćeš. Ovo što moj uvaženi bivši šef radi je van svake pameti. To je samo bijes koji pokazuje iz tog razloga što mu nije uspjelo biti izbornikom. No Čiro kao Čiro, nikome dužan pa tako ni Štimcu, poručuje mu u svom stilu. Nek se manje voli, nek više uči. Naučio je Štimac u par mjeseci puno toga, zato bez obzira na Čirine riječi odmah prelazi na reprezentaciju i sljedećeg protivnika Srbiju. Plan je sad obići i pogledati neke utakmice ovog završetka Champion Lige, vidjeti neke naše igrače, razgovarati s njihovim trenerima i dalje nastaviti pratiti i naše i protivničke igrače sa kojima ćemo se sresti u trećem mjesecu.